želim lakši život. Želim uspjeh. Želim biti pobjednik. Želiš uspjeh? Želiš biti pobjednik? Priprema i želja će ti donijeti tu titulu, ništa više. Ali ne očekuj lakši život, jer postaće još teži. Na putu do uspjeha život će ti biti ispunjen neuspjehom. Većina ljudi misli da je neuspjeh suprotno od uspjeha, ali vidiš, neuspjeh je sastavni dio uspjeha. Zapamti, neuspjeh je sastavni dio uspjeha. Onda, želiš i dalje uspjeti u životu? Želja je iznimno važna, jest, ali ako se nisi pripremio za uspjeh, onda se bolje pripremi za potpuni neuspjeh. Ako stavimo dva čovjeka u ring da se bore do smrti, što misliš tko će pobijediti? Čovjek s najvećom željom za pobjedom. Ali što ako oboje imaju rasplamsalu želju? Onda će to biti čovjek koji se najbolje pripremio za bitku. Čovjek koji je trenirao jače, koji je više žrtvovao, koji je to više želio. To je tip koji pobjeđuje i svaki put će pobijediti, jer ima više u svom ormariću, jer ima više u svom srcu. Može izdržati još jedan krug, može podnijeti još jedan udarac, može ustati još jednom. Nemoj me krivo shvatiti, još uvijek mora imati srce da slijedi, mora imati hrabrosti za nastaviti kad se čini da nema apsolutno nikakve šanse. Ali ništa nije bolje od pripreme, pomiješane sa željom. Ništa. Jeste li znali da majka žirafa rađa stojeći? Tako da prvo što se dogodi novorođenoj žirafi je veliki pad od oko 2 metra. Kakav dolazak na svijet. Bez maženja, bez ljubave, bez osmijeha. Samo ogroman pad i postaje gore. Kad se jadna mala žirafa otrese početnog šoka i pokuša ustati na svoje 4 noge, pomislili bi da će joj majka pomoći. Ne ovaj put. Majka tad počne izbacivati noge maloj žirafi, rušeći ju natrag na tlo. I taj se proces ponavlja iznova i iznova sve dok novorođena žirafa nije toliko iscrpljena da ne može više ni stajati. U tom trenutku majka ju ponovo šutne, prisili ju da stane na noge. Vjerojatno mislite da je ova majka grozna ili iznimka među žirafama, ali nije. Ovo se događa sa svim novorođenim žirafama. Zašto? Jer majka priprema dijete za preživljavanje predatora u divljini. Prva lekcija u sekundi od dolaska na svijet je: ustani se na noge, budi spreman. I ti ćeš, kako bi dosegao bilo koju razinu uspjeha u svom životu, ponekad morati stati na noge, nakon što pretrpiš neuspjeh. I svo vrijeme ćeš morati biti spreman na oprezu. Bilo bi lijepo da imamo majku žirafu ovdje da pokrene neke od nas i nauči lekciju ili dvije o pripremi i preživljavanju, ali je nema. Onaj kome se možeš obratiti za pomoć jesi ti sam. Možeš prepustiti to sebi. Pripremi se za uspjeh, pripremi se za pobjedu. Kad? Ne ako. Kad te sruše. Nemoj samo ustati. Ustani jači nego prije. Ustani odlučniji nego prije. Imaj u svom životu želju i srce pratiti sve do kraja. Sve. Ne dovršavaj ništa polovično. Nemaš pola srca. Daj cijelo svoje srce, 100% svoje snage, 100% hrabrosti, 100% primjene. Nadradi svakoga. I svakome ko kaže da ne možeš, dokaži da možeš.